Svi zainteresirani učenici osnovne škole Matije Vlačića iz Labina ovo ljeto mogu provesti aktivno, baveći se sportom potpuno besplatno uz stručni nadzor profesora tjelesne i zdravstvene kulture Ervina Kiršića i Vedrana Biočića. Naime, Školski sportski savez Istarske županije uz potporu Hrvatskog školskog sportskog saveza i Ministarstva turizma i sporta organizirao je sportsko-rekreativni program Sportski praznici. U Istarskoj županiji sportski praznici organizirali su se na dvije lokacije, u Rapcu i Rovinju. Posjetili smo Rabački kamp i Uvalu Maslenice. Pa grupa je 40 djece, to je znači projekt Školski praznici, projekt Hrvatskog školskog sportskog saveza. Za grad Labin nositelj je osnovna škola Matija Vlačić, a voditelji smo profesori kineziologije, ja Ervin Kiršić i kolega Vedran Biočić. Cilj toga je naravno što više djece uključiti u sport. Projekt je za svih besplatan, pošto ga financira Hrvatski školski sportski savez. Grupe su po 40 djece i tu imaju stvarno priliku da se sva djeca uključe u to, znači od 1. do 8. razreda. Najveći interes je za niže razrede, normalno negdje od 1. do 4. je najveći interes, nešto malo manje 5. 6. 7. 8. to je već dosta manje interes, ali grupe su popunjene, tako da to je najbitnije, znači da projekt ima svoju svrhu i da je prepoznat kao takav. Cilj projekta, što sam već rekao, je što više djece uključiti u sport, nekako da djeca zavole sport, da provedu koliko toliko aktivno ljeto nakon ove duge pauze, što je sve bilo, kad se nije baš moglo ni u školi vježbati te stvari, da se opet pokrenemo malo u ovim malo boljim vremenskim uvjetima, iako je dosta vruće, ali se u nekakvim mjestima gdje nema toliko sunca, na moru, hladu, može organizirati dosta kvalitetno te aktivnosti. Na raspisani natječaj Školsko-sportskog saveza Istarske županije za provedbu projekta u Županiji Istarskoj prijavile su se dvije osnovne škole. Osnovna škola Matije Vlačića iz Labina i osnovna škola Vladimira Gortana iz Žminja. Program se provodi u 4 uzastopna tjedna počevši od 28. lipnja pa do zaključno sa 23. srpnjem, a jedan ciklus traje od ponedjeljka do petka od 9 do 12 sati. Sve aktivnosti održavaju se na otvorenom, na igralištu i na moru. Djeca su uživala u vježbama i sportskim aktivnostima. Najviše se volimo trkivati. Kako ti se sviđa ovdje? Lijepo. Najviše volim igrati nogomet i rukomet. Došao sam ovdje zato jer već sam išao 2 godine prije ovdje u kamp koji se plaćao, pa sam došao i pa... Kako ti je s ovim dečkima i curama iz Labina? Pa super mi je, iako s Teom se poznam već 2 godine. Pa... Jako sam bio sretan što sam ušao u ovaj kamp zato što je dugo trajala ova online nastava i nismo mogli ići vani. I pa smo konačno dobili prilike i ja sam otišao u ovaj kamp. Inače idemo u onaj drugi kamp, na ove godine se nije održao. Najdraže mi je atletika, volim isto i nogomet, a moja najčešća ljetna aktivnost je plivanje. Djeci je svakoga dana osiguran topli obrok, napitak, te majica i diploma za sudjelovanje.
nakon igrališta na kopnu, pravac more i morske aktivnosti. Glavni cilj sportskog programa je upoznati učenike sa sportskim načinom života i prikazati im kretanje kao važnu kariku u očuvanju zdravlja. Učenici se međusobno bolje upoznaju, uče se funkcionirati u kolektivu, poštivati kolege i profesore. Od sportskih aktivnosti djeca prolaze osnove plivanja, skokova u vodu, ronjenja, uključeni su različiti poligoni igre u vodi, nogomet, košarka, odbojka na pijesku. A imamo svakodnevne aktivnosti na moru, znači plivanje, razne tehnika plivanja, ronjenja, penjanje po stijenama, skokovi u vodu sa stijena, razno razne igre, štafetne u vodi. Djeca uživaju, zabavljaju se, uče naravno u sve to i njima je prekrasno, nama isto, i to je to. Znam plivat i sviđa mi se kad smo skoro pa svaki put na drugčijoj plaži. Pa znam poprilično dobro plivat. Neke prijateljice već od prije znam, a neke sam sad u kampu poznala. Šta ti se najviše sviđa? Kad skačemo sa stijena. Najviše sam zadovoljan s prijateljima i kad igramo neke sportove. To mi je najdraže ovdje. Kakvi su profesori? Pa dobri su i zabavno je jako igrati. Molim? Da mi je zabavno igrati. Najdraže mi je kad igramo zmijicu. Znaš plivat? Da. Kad si naučila? Prekjučer. Prekjučer, bravo, dobro plivaš. Malo. Dobro. Se baviš nekakvim sportom ili se želiš baviti u budućnosti nekim sportom? Bavim se atletikom. Bravo. Program Sportski praznici s jedne strane odgovor na loše pokazatelje tjelesne aktivnosti učenika, na COVID krizu, ali i logična nadogradnja uspješnih projekata zdravstveno usmjerenog tjelesnog vježbanja, univerzalne sportske škole, vježbaonice i Veli Jože, koje već niz godina provodi Školski sportski savez Istarske županije. Druženje u Rapcu završilo je posjetom jedriličarskom klubu Kvarner, gdje su se mališani upoznali sa osnovama jedrenja i školom jedrenja koja je u tijeku. Možda u budućnosti upravo netko od njih postane član ovoga kluba.